Poštovani gledatelji, dobra večer. Zajedno smo u još jednoj cenzuri u produkciji udruge Cenzure Plus. O tome kakva je uloga katoličke crkve u hrvatskom društvu i koliki je njen utjecaj na politički život zemlje, večeras razgovaramo s našim gostom. S nama je u studiju sociolog, magistar znanosti Zoran Malenica s Pravnog fakulteta u Splitu. Dobra večer i hvala što ste došli u Cenzuru. Evo, možemo odmah na početku konstatirati da je u ovih recimo 20 godina hrvatske samostalnosti katolička crkva u Hrvatskoj uvijek nastojala zadržati jedan, mogu reći, značajan utjecaj na politički život zemlje. Dok je HDZ bio na vlasti, vidjeli smo zapravo taj jedan skladan i podržavajući odnos između vladajuće stranke, odnosno vladajuće politike i katoličke crkve. Međutim, recite mi zapravo kako vidite evo odnos katoličke crkve danas i nove vladajuće koalicije? Prije nego bih odgovorio na vaše pitanje, morao bih ipak reći nešto vezano za ovaj naš razgovor. S obzirom da postoji opasnost da dio gledatelja, možda i oni koji su religiozni, zapravo i ovaj moj istup danas i neke moje ranije istupe doživljavaju prije svega kao reakciju čovjeka koji je navodno protiv crkve i protiv religije. Međutim, ja moram večeras reći da doista to nije to i moja motivacija zašto sam prihvatio vaš poziv je naprosto u tome što mi se čini da je potrebno upravo, što ste rekli, nakon 20 godina samostalnosti Hrvatske države i dakle djelovanja i aktivnosti katoličke crkve, što je potrebno sine ira et studio. Dakle, ne ideološki nabrijano, nego sociološki i politološki pokušati analizirati taj odnos. Dakle, ono što ću ja reći je pokušaj takve jedne analize. Ja naravno ne mislim da sam ja u svemu ili da ću biti u svemu u pravu, ali bih doista onda molio da se uzme u obzir ovo što sam rekao. Drugo, da je ova tema na neki način vrlo aktualna i da ne treba shvatiti sada kao takozvani napad na crkvu jer je došla opet lijeva koalicija na vlast jer ima i takvih interpretacija, nego naprosto kao jednu činjenicu da je u djelovanju katoličke crkve, u nekim aspektima tog djelovanja, jer posebno ovo možda uže političkom, doista bilo, ja bih rekao, određenih nespretnosti koje na neki način će se u određenoj mjeri pokazati lošima i za samu crkvu. I da to nije samo moj stav.
Navešću vam jedan podatak koji mislim da ipak može biti indikativan, a to je da je gospodin Ivan Aralica, za koji znamo da je na neki način i bio član HDZ-a, da je on u jednoj svojoj analizi koja vjerojatno široj javnosti nije poznata zato što nije objavljena, ne objavljena je u malotiražnom Hrvatskom listu, tjedniku u Zadru, koji je u jednoj svojoj analizi zapravo situacije u HDZ-u nakon odlaska Sanadera i nakon gubitka izbora, dakle HDZ-ovski, koji je zapravo isto tako u jednom dijelu dao jednu vrlo, moram reći, oštru ocjenu s kojom se ja u osnovi slažem i kažem njegova motivacija. Radi se o tome da je on rekao da nakon tog što se dogodilo sa Sanaderom i zbog toga što je on bio doživljavan kao čovjek crkve, da je zapravo katolička crkva po njegovom mišljenju doživjela, kako da kažem, najniži ugled u hrvatskom društvu i da bi trebala nastojati da iz toga iziđe i na način da se javno ispriča hrvatskom narodu u odnosu na to što se dogodilo. Ta ocjena dolazi od čovjeka koji je HDZ-ovac, znači konzervativac. Dakle, ovo hoću reći da je to pitanje sad analize i da se tu ne gledaju nekakvi ideološki momenti. Katolička crkva se relativno kasno ogradila, odnosno distancirala od djelovanja HDZ-a onda kada se dogodilo to i moralno, recimo i političko urušavanje i kompromitiranje ono do kraja. Recite mi, što je to bilo, znači u ovih, HDZ je jako puno bio na vlasti, 17 godina ako ne griješim, jel tako? Recite mi, koji su to bili presudni motivi da se katolička crkva u tolikoj mjeri veže za Hrvatsku demokratsku zajednicu? Naime, u Hrvatskoj možemo reći da je taj vjerski prostor, pa i društveni prostor zapravo jednostavno ispunjen sindromom izjednačavanja katoličanstva i Hrvata. Je li moguće izjednačiti naciju sa religijom? Naravno da nije moguće izjednačiti, govoreći načelno, ali da je, kad reč o našoj situaciji, pogotovo na prijelazu iz 80. u 90. da je postojala tendencija tog poistovjećivanja. Ali da se vratimo na ovo vaše pitanje, zašto je katolička crkva možda dugo vremena bila bliže, daleko bliža HDZ-u nego strankama kao što su SDP ili druge stranke lijevog centra. To je naravno zbog toga što mi se čini da je vrh katoličke crkve dugo vremena imao predrasude prema strankama lijevog centra, pogotovo prema SDP-u. Uvijek ga je vezivao za stranku koja je nastala iz Saveza komunista ili koja onda nije dovoljno nacionalna i na neki način je onda bila sklona da bude bliža politički društveno HDZ-u. A međutim, tu se dogodio jedan paradoks. Ako promatramo način vladavine HDZ-a, pogotovo onda recimo zadnjih 10 godina, a već je to bilo vidljivo dijelom i možda nakon Domovinskog rata, bilo je vidljivo, nažalost, da značajan broj članova HDZ-a, dakle, i ljudi koji su onda bili regrutirani na političke funkcije, da su se počeli ponašati vrlo, vrlo nemoralno. Prema tome, pitanje, znate, korupcije je naravno sad izbilo u prvi plan, ali neki elementi lošeg vladanja su bili prisutni i u drugoj polovini 90-ih. Ja sam o tome i povremeno pisao. Mene isto tako čudi da crkva nije uvidjela da ne može se na takav način vezivati za jednu stranku čiji članovi, jedan značajan dio članova, je zapravo se počeo u političkom životu ponašati mimo onih elementarnih principa koje je katolička crkva proklamirala. Dakle, moralnih principa, poštenje. Zapravo možete i rade na općem dobru, to je jedan onaj dio i socijalnog nauka crkve. Međutim, kako je to doista bilo moguće, možemo se upitati, da crkva tako dugo podržava jednu politiku koja je zapravo bila vođena osobnim interesima i koja je završila korupcijskim skandalima. Ali ima značajne implikacije. Dodatni odgovor, on je možda malo neugodan za crkvu, ali nažalost nije daleko od istine. A to je da je kroz to vrijeme, dakle, crkva imala na neki način i materijalne probitke, dakle, vezano za sklapanje ugovora sa katoličkom crkvom, sa Vatikanom i sa državom, a s druge strane je to utjecalo onda i na njen stav prema crkvu.
prema samoj vlasti. Pa evo ovih dana zapravo možemo govoriti o tim, jako se puno spominje, revizija tih ugovora, famoznih ugovora Svete Stolice sa Hrvatskom, po kojima zapravo značajan dio crkva se u značajnoj mjeri financira iz državnog proračuna. Recite mi, evo jeste li pratili ove rasprave i što smatrate da bi... Da, pratio sam, ali moram reći da ja osobno isto ne bih volio, mislim da to nije dobro, da samo svedemo stvar na to pitanje financiranja. Ja čak mislim da je bilo važnije da se, i nadam se da ćemo o tome stići u nastavku emisije nešto više reći, da treba i druge aspekte djelovanja i pozicije Katoličke crkve u hrvatskom društvu analizirati. Jer se meni čini da su neke negativne posljedice tog djelovanja isto tako imale određenog utjecaja na ukupni razvoj hrvatskog društva. Ja vas molim, zapravo bilo bi jako lijepo da malo se vratimo možda u povijesti, da probamo razmišljati malo o toj civilizacijskoj, ideološkoj, recimo, razdjelnici između Katoličke crkve i bivše socijalističke države, što, vjerujem, ima i neke posljedice na situaciju danas. Međutim, evo, trenutno imamo, ja mislim, na izravnoj telefonskoj liniji don Ivana Grubišića. Ja ne znam je li on možda još uključen ili nije. Dobro, evo, možemo nastaviti naš razgovor. Evo, možemo li se vratiti možda na tu famoznu 45. godinu? Recite mi, što je utjecalo na taj, zašto je došlo do tako velikog raskoraka između Katoličke crkve i komunističke države koja je stvorena? To je, naravno, dosta široka tema, pa neću imati vremena. Naravno, prije svega, treba uzeti u obzir političku konstelaciju koja je bila za vrijeme Drugog svjetskog rata, dakle 45. i na neki način postavljanje same crkve ili vrha crkve u toj situaciji. Sigurno da se jednim dijelom ponašanje nove komunističke vlasti nakon 45. može pripisati određenim ideološkim stajalištima marksizma i komunističkog pokreta u odnosu na religiju. Ja to ne osporavam. Ali isto tako se ne može zanemariti način na koji je reagirala crkva neposredno poslije rata, sa onim poznatim pismom prije izbora koji su bili, gdje zapravo se je taj sukob počeo. Dakle, uvijek kad imate dvije strane, može postati suodgovornost. I naravno da crkva u svojim interpretacijama uvijek naglasak stavlja na pitanje ponašanja komunističkog pokreta, nove vlasti, koje se prepisuje antiteizam i proganjanje crkve i tako dalje. Naravno da je elemenata proganjanja bilo, ali ne može se zanemariti za moguće drugačije odnose nakon Drugog rata, ni postupanje i reakcija posebno klera, odnosno prije svega biskupa i nadbiskupa. Ali nešto drugo je možda značajno za ovo čemu govorimo kada je riječ o današnjoj situaciji. Gdje ja vidim zapravo jedan problem u ovom što smo prije rekli, zašto je Katolička crkva, dakle, i prvih 10 godina i zadnjih 10 godina imala izrazito, kako je rekao, kritičan stav prema SDP-u kao faktički najvećoj drugoj stranci u Hrvatskoj, koja je jednom razdoblju bila i na vlasti. Upravo zbog toga što je, po mom sudu, Katolička crkva, odnosno vrh Katoličke crkve u Hrvatskoj, imao jedan izrazito negatorski stav prema razdoblju komunizma. Dakle, nema sumnje da je bilo razloga dijelom da Katolička crkva bude kritična prema tom razdoblju. Ali s druge strane, ona često puta još danas, a ne zaboravimo da je vjeronauk u školama i da se tamo mladim ljudima neke stvari govore, da zapravo ta činjenica da se govori prije svega u crnim bojama o tom razdoblju ima značajne posljedice na socijalizaciju novih generacija. Dakle, crkva bi na neki način trebala razdvojiti svoju vlastitu sudbinu kao institucije u razdoblju komunizma od onoga što je taj sustav napravio u pogledu civiliziranja, moderniziranja hrvatskog društva. I to je onda utjecalo zapravo i na neke postupke i načine djelovanja crkve danas. Kolega, evo, Malenica, nastavit ćemo naš razgovor. Međutim, na telefonskoj liniji imamo don Ivana Grubišića. Dobar večer, don Ivane.
Je li se čujemo? Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav vama i gledateljima. Hvala. Prije emisije ja sam vas zvala i onda sam pitala zapravo kako ću vas sada predstaviti. Vi ste mi rekli narodni zastupnik u Hrvatskom saboru. Recite mi kako se osjećate kao narodni zastupnik u Hrvatskom saboru. Smatrate li da ste moćni i da možete djelovati, politički djelovati na situaciju u kojoj se danas nalazimo? Da, jedno su naša mišljenja i želje, a drugo je stvarnost. Ja sam stvarno mislio da se može nešto više učiniti, ali sada kad sam u Saboru vidim da je sve to strogo kontrolirano i da oni koji su nositelji pozicija vlasti dobili na izvorima, da se zapravo drže nepogrešivima i da nisu spremni na suradnju i na argumente možda jednog drugčijeg ponašanja i vladanja. Sami su sebi dostatni. Donidane, molim vas, samo smanjite vašu televiziju. Da. Tako malo se loše čuje. Evo ga, dobro je. Dakle, mislim da su samo dostatni da ono što rade, da rade najbolje i da se da traže od naroda vjeru i nadu da će biti bolje, pa čak ovih dana smo čuli da ova naša kriza i izlazak iz nje može potrajati 10 godina. Ja se s takvom metodom upravljanja Hrvatske u kriznom stanju ne mogu složiti, jer smo Savez za građansku etičku Hrvatsku imali program koji je mogao riješiti neke probleme od 3 do 5 godina, a to je posebno problem zapošljavanja mladih, otvaranje novih radnih mjesta, racionalizacija uprave, nove strukturalne promjene, regionalizacija Hrvatske, decentralizacija sredstava. Međutim, izgleda da od toga neće biti ništa. Neće biti. Da, ali recite mi, u ovom teškom i financijskom i gospodarskom i socijalnom trenutku Hrvatske, treba li Katolička crkva podnijeti taj teret krize? Vi ste se sami založili za reviziju ugovora Svete Stolice sa Hrvatskom. Pa u samim ugovorima između Svete Stolice i Republike Hrvatske piše da netom se promijenu značajnije prilike u jednoj ili drugoj zemlji, potpisnici sporazuma, da se pristupa dogovorno reviziji ugovora. Dakle, ja sam samo upozorio što piše u sva 4 ugovora, da bi su promijenjene prilike u Hrvatskoj, financijska kriza, materijalna, duhovna kriza i da bi trebalo pristupiti reviziji ugovora. Iza toga stojim i danas i mislim da se otvorilo jedna tema koja je potrebno sa više aspekata analizirati i kad je biskup Bogović rekao da se ugovori mogu mijenjati, meni je to osobno bilo drago, ukoliko to nije puštanje jednog balona da se provjeri situacija, a da se ne učini ništa. Zato sam neki dan u Otvorenom reagirao i rekao, po mom mišljenju, jasno, dozvoljavam da i drugi kažu svoje mišljenje, da bi narod na referendumu trebao odlučiti kakvi su ugovori potrebni Hrvatske sa, ne samo sa Vatikanom, nego i sa drugim vjerskim zajednicama, jer i druge vjerske zajednice su na proračunu, potpisale su ugovor i dobivaju iz proračuna određeni novac. Imam samo još jedno pitanje. Recite mi, što točno država financira kada je riječ o Katoličkoj crkvi? Znači, na što točno ide? Pretpostavljam da taj novac, tih 240 milijardi kuna, milijuna kuna, da, sad sam pretjerala, odlazi u centar, je li tako, u Zagrebu, u Hrvatsku biskupsku konferenciju. Međutim, postoji li neki, je li razvidno zapravo na što se troše ta sredstva? Meni je žao što neki dan u Otvorenom Hrvatske televizije sudionici u tom razgovoru osjetio sam da nitko od njih, pa ni voditeljica Hloverka, nisu pročitali ugovore. Ja sam se protrudio da pročitam ugovore i tu ima puno stvari koji su ugovorima definirani, kao recimo pravo na korištenje televizije, medija,
tiskovina, tiskanje veronaučnih knjiga o trošku države, sve institucije, društva, katoličke promenijencije ili vjerske promenijencije su na državnom proračunu. Županije daju svoj postotak biskupijama na svome terenu. Općine daju svoj postotak također u blagajnu crkve. Tako da se radi o dosta velikom novcu koji se prima, a ovu godinu je predviđeno 245 milijuna plus 5 milijuna za katoličko sveučilište, ali prošle godine je bila proračun na 380 milijuna kuna. Dakle, novac koji se daje iz državne blagajne crkvama i to daju stranke koje su na vlasti. Ne određuje narod, građane kome će dati svoj dio poreza, nego određuje politika i to nije dobro. Recite mi još samo, je li se kapitalne investicije, ove luksuzni, recimo dvori Hrvatske biskupske konferencije i mnoge crkve, je li se one grade iz državnog proračuna ili iz sredstava samih crkava? Pa čujte, toliki novac sama crkva mislim da nema, ali jednim dijelom se iz proračuna, a drugim dijelom, kako biskupi kažu, pomogla je biskupska konferencija Italije. Nije transparentan taj odnos, jer recimo u samim ugovorima piše da crkva nije dužna davati izvješće državnoj reviziji kako upotrebljava taj novac. To je nešto na što i kanoni crkve upozoravaju da biskupije moraju dati izvješće u što su potrošili novac poreznih obveznika. Don Ivane, puno hvala na ovom razgovoru. Nekom hvala drugom prilikom ćemo nastaviti. Hvala. Mogu komentirati? Naravno, svakako može. Slažem se sa onim što je Don Grubišić rekao, ali bih htio dopuniti onda sa nekim dodatnim momentima ovu temu. Dakle, naravno da postoji više oblika izdvajanja sredstava iz bilo budžeta na nivou Republike, bilo lokalnih zajednica kada je riječ o financiranju crkve. Recimo, imate isto tako da Ministarstvo kulture daje određena sredstva ako se radi o obnovi recimo nekih važnih crkava koje su dio kulturne baštine. Dakle, to se dodatno financira. Isto tako, spomenuto je Katoličko sveučilište, međutim, svi oni koji drže vjeronauku u osnovnim i srednjim školama, oni su financirani od strane ministarstva i to je Dobrobićić rekao u emisiji Otvoreno. Lokalne zajednice su, to sam pratio po novinama, su manje više pomagale tamo ako se u njihovoj sredini gradila crkva. Nije se davala ukupna sredstva, nego određenim 500 tisuća ili milion, zavisi koliko koja lokalna zajednica imala. Međutim, ja bih htio dvije stvari dotaći u vezi sa ovim. To je jedno pitanje koje sam možda jedino ja već skoro 15 godina postavljao u vezi sa ovim ugovorima i sa vraćanjem imovine crkvi. Naime, često se zaboravlja da je crkva, pored naravno vjerskih objekata, ona do 1941. godine, Drugog svjetskog rata, zapravo raspolagala sa značajnim površinama zemljišta, dakle oranica, šuma i tako dalje. Te su površine bile agrarnom reformom, odnosno nacionalizacijom, oduzete, dakle, poslije rata, 1948. ne znam još neke kasnije godine, i prema ovim ugovorima sve to je uključeno u povrat. Dakle, ne dijelovi, recimo, samostana koji su bili oduzimani i drugih objekata crkve, nego i zemljište. Ne postoji, nisam mogao pronaći podatke recimo o proceni vrijednosti niti o površinama, ali prema nekim procenama veličina tog zemljišta je iznosila negdje čak oko 200 tisuća hektara. Dio toga je međuvremenu vraćan. Ja nisam uspio pročitati nigdje koliko i gdje. Prema tome mislim da bi bilo poželjno da se ovo pitanje financiranja iz proračuna dovede u vezu sa tim bogatstvom koje je daleko vjerojatno veće nego što je do sad uopće vraćeno crkvi. Dakle, moja je teza sljedeća, da se crkva u smislu povrata imovine ne bi trebala tretirati kao što se tretiraju ostali privatni vlasnici, recimo kapitalisti kojima isto tako bilo nacionalizirano dio imovine itd. Zašto? Zato što je crkva specifična institucija koja je
kroz razdoblje, dugo razdoblje, dakle feudalizma pa i dijela kasnijeg razvoja u kapitalističkom društvu, zapravo stjecala na različite načine tu imovinu. I prema tome, kad gledate, povratak sve te imovine zapravo čini crkvu onda faktički vjerojatno kod nas onda sutra najjačom ekonomskim subjektom. Ona, ona je i sad dosta značajna. I dopustite samo da još kažem, dakle, to navodim kao pitanje da bi se moglo postaviti. Dakle, ako će se vraćati svo zemljište, onda bi trebalo crkvu isključiti uopće iz proračuna, barem u odnosu na ovu sumu koja se spominje. Druga stvar koja mislim da je interes u crkve, i to ja vjerujem da će vrh crkve prihvatiti, a to je javnost financiranja u katoličkoj crkvi. Da mi ne bismo sad nagađali koliko se primjerice od tih 250 miliona koje crkva dobiva godišnje iz proračuna, koliko ide recimo za karitativne svrhe. Zašto crkva ne bi mogla, kao što to rade i druge institucije, ne znam, nakon nove godine ili kad imaju završeni račun i ga vjerojatno imaju svoj, da se to objavi i da mi znamo toliko se stavite za te svrhe, toliko za to. I mislim da bi se time otupila ova oštrica po kojoj se smatra da zapravo možda je crkva i bogatija nego što je. Recite mi, možemo li napraviti neku paralelu? Znači, evo vidimo ovdje u Hrvatskoj crkva je izuzeta iz sustava poreza. Vidimo da je Monti uveo porez crkvi, bar namjerava se vrlo skoro. Znači, oporezovat će se i nekretnine, dakle ogromna imovina koju ima, ali i prihodi. To je i praksa drugih zemalja u EU. Recite mi, zapravo, kakvi su ti načini financiranja? Znam da nam to nikome baš nije blisko, ali možda imate informacije kako se crkva financira, kako se crkve financiraju unutar zemalja članica Evropske unije. Tu postoje različiti modeli i ta tradicija pojedinih zemalja dosta je značajna. Uglavnom, dakle, postoje države koje su se spominjale u vezi sa ovim mogućim promjenama financiranja kod nas, ili kao što je Italija i Njemačka, u kojima se, dakle, vjernici sami odlučuju da dio od svog poreza namjenjuju religijskoj zajednici kojoj pripadaju, jel? Znači, ako su katolici, katoličko, ako su protestanti, protestantskoj. U nekim zemljama se također jednim dijelom financira aktivnost crkve iz proračuna i jednim dijelom je vjerojatno onda i ovo kod nas prihvaćeno na osnovu nekih ovih iskustva. Što se tiče ovog oporezivanja, to isto je jedna stvar o kojoj bi trebalo razgovarati. Naime, činjenica je da po nekim mojim informacijama koje sam više sabirao iz tiska nego što se može dobiti izravno, recimo, iz službenih izvora crkve, crkva već do sada je na neki način unajmljivala određene prostore koje je dobila nakon povrata. Ili, recimo, imate u Splitu nekoliko primjera gdje se izgrađeni samostani ili prošireni samostani zapravo onda unajmljuju obrtnicima i tako dalje. I tu crkva ostvaruje određenu najamninu. Mislim da bi to, tako je, taj dio bi apsolutno trebalo... Dakle, ono što je uže vezano za vjersku aktivnost, to vjerojatno ne. Ali ono što je dio poslovanja zapravo, to mislim da bi moglo podlijegati oporezivanju. Evo, mi nastavljamo naš razgovor. Dragi gledatelji, mi smo na kraju prvog dijela naše emisije. Slijedi nekoliko propagandnih poruka. Ostanite s nama, vraćamo se odmah. U Dugopolju na više od 3000 kvadratnih metara otvoren je novi prodajni centar Interijeri Edilis. Bogati asortiman proizvoda za vaš dom čini posebna ponuda keramike, kupaonske opreme, sanitarija te sobnih vrata. Poznati italijanski proizvođači te prepoznatljiv dizajn Valentina, poznatog svjetskog kreatora, zaštitni je logo Interijera Edilis. Ne propustite poseban popust na keramiku do 25%. Posjetite nas i dopustite da vas ugodno iznenadimo svojom ponudom. Wow. Ove godine. This is amazing. Otkrite mjesto. A mysterious island. Gdje je veliko malo. Unbelievable. A malo ogromno. That is so sick. U avanturi nepoznatoj stvarnom svijetu. Lizards have an acute sense of smell.
Putovanje u središte Zemlje 2, tajanstveni otok, od 9.2. u kinima. Nije se bojao najbržeg interneta. 12 mega, već u 2D paketu. Jer vladao je njime. Reci neku brze. On se jedino bojao da ona ne sazna kakvu moć posjeduje. Ja sam. Punica. Od sada beskrajno pričamo telefonom po najpovoljnoj tarifi. Od tvoraca Sprinterneta stiže dodatna avantura. Benet predstavlja Miki Benetti u hororu za teleoperatere. Beskrajna priča. Usudi se nazvati. Za mene je kuhanje uvijek užitak. Svaki recept ima neku tajnu. I za mrlje imam svoju tajnu. Klinci, kad mi dođu nećaci, mrlje su posvuda. Moj recept za besprekornu čistoću je Fax Helizim. Fax Helizim Proactive postiže vrhunske rezultate. Zahvaljujući novom enzimu Celuklin odstranjuje i najteže mrlje već od 30 stupnjeva i pruža besprijekornu bjelinu rublju. Zato volim Fax Helizim. Saponija Osijek. Dragi gledatelji, mi smo u drugom dijelu naše emisije večeras o ulozi Katoličke crkve i njenom utjecaju na politički život zemlje. Razgovaramo sa sociologom Zoranom Malenicem. Evo, možemo malo usporediti, znači, utjecaj kakav ima Katolička crkva unutar zemalja članica Evropske unije, dakle posebno ovih južnih. Recite mi, zašto ti kršćanski temelji nisu ugrađeni u Lisabonski ugovor, znači kao jedan temeljni dokument Evropske unije, iako je bilo takvih pokušaja i takvih namjera? Što je ono zbog čega se odustalo u tom smislu? A to je jedno pitanje o kojem se dosta raspravljalo zadnjih godina i kad je bio u igri onaj prvi ustav koji zapravo nije onda usvojen nakon odbacivanja na referendumu u dvije države, a i vezano kasno da novoj verziji takozvanog Lisabonskog sporazuma. Naravno, iz krugova crkve i posebno onda Katoličke crkve Vatikana se to doživljavalo ili kao izraz utjecaja onih snaga ili intelektualnih, političkih u okviru Evropske unije koje su na neki način nisu bile naklonjene kršćanstvu ili religije. Meni se čini da taj problem da li je trebala takva jedna formulacija ući u izvorišne osnove, kako ćemo ih nazvati, preambulu tog ustava, da ona zaslužuje i raspravu. Naime, po mom mišljenju, a to nije samo moj mišljenje, mislim čak i da je to možda i bila motivacija onih koji su predlagali taj ustav i pisali ga, ne može se jednoznačno odrediti i definirati utjecaj kršćanstva i katoličanstva na evropsku povijest. S jedne strane, apsolutno, mi možemo reći da je kršćanstvo dio te tradicije povijesti europejstva, ako možemo tako reći,
Ali je činjenica, da je u tom razvoju Katolička crkva u nekim situacijama bila i kočnica. Dakle, nije se radilo samo o pozitivnim posljedicama, nego i o negativnim. I čini mi se da u tom smislu možda je onda i došlo se do takve stava da se ne unosi takva formulacija u taj dokument. I mislim da postoji još jedan drugi moment koji je možda vidljiviji zadnjih godina i u istupima aktualnog pape, ali onda naravno i dijela biskupskih konferencija u Europi, kad se govori o ulozi katolika ili kršćana onda u političkom životu. A to je onda vezano i za našu situaciju. Naime, stvar možemo svesti na ovo. Da li neki ministar, predsjednik vlade koji je recimo katolik ili je protestant, da li on može u donošenju nekih odluka tražiti rješenja koja su samo izraz njegovih religijskih ideoloških stajališta? Ili on mora reagirati kao politička koja rješava određene probleme? To vam je recimo sad se pojavilo kod ovog problema umjetne oplodnje. Dakle, meni se čini da i u Hrvatskoj se stvar postavlja. Da smo mi na vlasti ili kad smo mi na vlasti, onda smo riješili to tako. I zato je ministar Milinović, jeli, i kao predsjednik HDZ-a, onda dok je bio ministar, progurao, jer je HDZ imao većinu u Saboru, progurao je jednu varijantu zakona. Pazite, ta varijanta zakona, kad gledate s pozicije nekih prava građanina, on je bio restriktivan. On polazeći od istina teze koju brani Katolička crkva, jeli, da je zapravo kod umjetne oplodnje se uništavaju neke jajne stanice, jeli, pa se životi nestaju, onda se traži zabrana. Po mom sudu, reakcija novog ministra nije mogla biti za nikog uvredljiva. On rezonira, imam situaciju. Dio građana ima jedno stajalište, dio građana ima drugo stajalište. Ja sam zakonodavac, moram riješiti problem. Rješavam ga tako da ni jednu stranu ne ugrožava. Dakle, donosiš informaciju ko želi, može, ko smatra da je to dovodi u pitanje njegove moralna stajališta, ne. A ova prva varijanta je bila, zabranjuje i onima koji u tome ne vide grijeh. I mislim da je tu problem. I to mislim da je vezano i za ovaj Ustav evropski. Ne može se na takav način postavljati uloga katolika, pa i bilo drugog, i protestanta u politici. Političar mora uzimati realitet. Možete li reći koliko je, na primjer, i stavovi pape Benedikta prije neki dan, zapravo kad je rekao da se začeće mora dogoditi unutar braka i zapravo da je jedino to moguće, dakle, samo prirodno. Koliko će ono imati utjecaja na zakonodavstvo Europske unije? Možemo li to možda usporediti sa situacijom kod nas? Katolička crkva je ovdje prije neki dan rekla da ona neće davati izjave dok se ne otvori javna rasprava o tom pitanju. Pazite, gdje je tu problem? Problem je u tome što po mom mišljenju takva stajališta, to je vezano i za odnos prema pobačaju. To je još raniji problem. On je stajalište vrha Katoličke crkve i Vatikana na nivou svijeta i onda naše biskupske konferencije. Kad biste išli na referendum, kao što je bilo, ili na javno-mjensko istraživanje, koliko građana u Hrvatskoj bi prihvatilo to stajalište? Ja vas uvjeravam da to ne bi bilo 87% onih koji se deklariraju kao katolici u konfesionalnom smislu. Dakle, problem je što dio tih moralnih vrijednosti čak ne prihvaća ni dio onih koji kažu da su vjernici katolici. I tu mislim da je problem onda i kod nas biskupske konferencije ili klera, isto tako i na nivou Vatikana. Međutim, ima li utjecaj? U Evropi nisu prihvaćeni. Nisu prihvaćeni. Prema tome, to je jedno pitanje o kojem bi na neki način crkva morala voditi računa. Prema tome, to bi onda značilo, kad bi se ozakonilo, da prvo namećete nešto što značajan dio građana ne prihvaća. Dakle, ja osobno mislim da je to u skladu sa nekim dosezima moderne, demokratske, liberalne države. Kad postoje razlike među građanima o tim pitanjima, onda nemojte prisiljavati onoga ko do tih vrijednosti drži
I obrnuto, onaj ko smatra da ne čini grijeh, da ima pravo to raditi. To se odnosi na pobačaj, a po mišljenju i na umjetnu oplodnju. Dobro, recite mi zapravo koliko takvi stavovi Vatikana i na kraju Katoličke crkve imaju utjecaj na zakonodavstvo i Evropske unije u nizu, recimo, tih na neki način etičkih zakona, pa i kod nas? To zavisi opet o pojedinim zemljama. Jeli? Mislim, možda je dobar primjer Španjolske. Naime, u razdoblju kad su vladali socijalisti, gotovo 8 godina. Tu je ta politička većina koju su imale lijeve stranke, utjecala je da su oni donosili neke zakone koji su bili mimo stajališta crkve. Imali ste tam veliki sukob između vrha katoličke crkve u Španjolskoj i recimo bivše socijalističke vlade. Naravno, to je isti model kao što sam rekao ovdje, da je HDZ u nekim situacijama činio isto. Dakle, ako ste imali većinu, onda ste donosili zakon koji je bio u skladu sa vašim uvjerenjima. Ali ja ponavljam, po mom mišljenju, to ne mora biti motivacija, nego je pitanje kako ćete najsretnije riješiti određene interese, razlike u interesima i stajalištima koje građani u jednoj državi imaju. I u tom smislu mislim da bi to trebalo uzimati u obzir, apsolutno. Evo, imamo već dugogodišnje iskustvo sa nastavom vjeronauka u školama. Recite mi, u kolikoj mjeri crkva ima utjecaj na socijalizaciju mladih ljudi? Apsolutno se može reći da crkva ima dosta značajan utjecaj na socijalizaciju. Dakle, čak i da vjeronauk nije u školi, da taj određen utjecaj postoji, naravno kod onog dijela stanovništva, odnosno posebno onda djece iz tih obitelji koji su vezani za crkvu, koji prakticiraju odlazak na obrede, na misu i tako dalje. A činjenica da je vjeronauk u školi na neki način dodatno povećava ulogu Katoličke crkve u tom socijalnom procesu. Zato sam ja u tom pogledu sklon reći da mi se čini da određena politička stajališta, ocjene same Katoličke crkve u odnosu prema prošlosti, dakle i socijalističkoj prošlosti i danas, onda mogu imati upliva na njen utjecaj u procesu socijalizacije mladih ljudi. Dakle, mi se često puta zadnjih godina se kao čudimo, recimo ako imate neke ispade rasističkog tipa ili, ne znam, koketiranje sa simbolima ustaštva i tako dalje. Naravno, ako imate određene političke ocjene, to je problem. Dakle, ako imate određene ocjene, čak i u krugu crkve, koje su benevolentne prema nekim pojavama ili koje govore o nekom razdoblju neobjektivno, možemo reći nepristrano, naravno da je onda moguće da kroz proces socijalizacije, načina provođenja vjeronauka, pa i propovjedi svećenika, imate određene utjecaje na stanovništvo. Dakle, moja je teza da crkva kod nas nije bezgrešna u odnosu na tu jednu, kako bih rekao, značajnu diferencijaciju određenih stajališta, ideoloških, vrijednostnih, moralnih. Naravno, to ne znači da crkva to ne mora iznositi, ali mi se čini da ponekad nekim svojim previše pristranim ocjenama zapravo doprinosi ne stvaranju i homogeniziranju hrvatske nacije u smislu društvene svijesti, posebno mladih ljudi, nego te podjele zapravo zadržava. Održava i zadržava. Ja bih čak rekao, znate, ovo priča oko sankcioniranja takozvanih partizanskih zločina. Nisam siguran da li bi crkva trebala biti ona koja bi na tome trebala inzistirati. Ona bi trebala prije svega pokušati pomirivati. A ona to na neki način ne čini. Prema tome, čini mi se da je ovaj slučaj koji smo imali sa gospodinom Boljkovcem pomalo bio paradoksalan. Dakle, dobro, ja nisam protiv toga da bi se procesiralo ljude za koje bi se utvrdila su činili. Ali imate ovu situaciju, da hapsite čovjeka koji je bio u partizanima, ali koji je istovremeno bio među vodećim ljudima pri stvaranju Hrvatske države. I sad vi njega u 90. godini privodite na sud ili ga optužite. Je li to jako zbunjujuće? Ja mislim da su se ljudi vani smijali, vjerojatno, kad su to. Dakle, pa taj čovjek, ako je sudjelovao u stvaranju Hrvatske države, na neki način iskupio je dio grijeha
za ono što je radio, tada ako je radio zločin, da se razume, nije ipak potvrđeno da je radio. Prema tome, mislim da se o tim stvarima mora voliti računa. I zato mi se čini da crkva kad već hoće biti, želi biti, da je element, značajan element ili institucija koja utiče na socijalizaciju u društvu, posebno mladih ljudi, da bi morala voditi računa o tim nekim momentima. Dakle, čini mi se da ponekad, možda i nesvjesno, ja ne kažem, pristrana zbog nekih vlastitih loših iskustava kao institucija, a nedovoljno uzima obzir širi društveni aspekt. Još uvijek je to komunističko sjećanje zapravo na tu prošlost. Međutim, možemo sve to smo rekli da ćemo nekako raspraviti i obnoviti. Znači, u početku je bilo puno povijesnih događaja koje su stvorili taj raskol, dodatno povećali između socijalističke Jugoslavije i katoličke crkve. Međutim, tu negdje poslije drugog Vatikanskog sabora, ja mislim da se situacija normalizirala i možemo reći, možete li samo kratko objasniti kakav je bio položaj katoličke crkve, recimo tu negdje u 70. i 80. godinama? Tu je bio već otvoren dijalog i suradnja. Apsolutno, kad se pokušava analizirati odnos katoličke crkve i komunističkog poretka u razdoblju 45-90, da se mora razlikovati umjetno ta dva razdoblja. Dakle, ono neposredno posljeratno razdoblje apsolutno je bilo vezano i za određene postupke te vlasti prema određenom broju svećenika ili biskupa. Da, slažemo se da su se zaista našli u vrlo teškim okolnostima. Ali, ovo što ste vi rekli, dakle, 60. godina dolazi do obnavljanja diplomatskih odnosa. Sam Vatikan, pape koji su tada vladali, su očito imale želju da se uspostavi odnose sa jednom socijalističkom državom koja nije bila tipična socijalistička, a s druge strane imala je utjecaja u međunarodnim odnosima, dakle posebno preko Josipa Broza Tita. Prema tome, od 70-ih imamo jednu atmosferu koja je povoljnija, ali naravno, mora se reći, elementi diskriminacije religioznih ljudi su postojali. Pogotovo u odnosu na mogućnost da ljudi koji su javno deklarirali religioznost da naprave političke karijere, vojne karijere, tako da. U tom pogledu, naravno, to su ograničenja koja su bila sve od 90. Ali ono što bih htio reći, nadovezujući se na današnju situaciju, vi ste onda ipak imali, dakle, govorim sad već kao dijelom sudionik tih procesa, imali ste određeni dijalog između predstavnika crkve, kleričkog dijela crkve, svećenika, nekih biskupa i marksista, profesora itd. Imali smo skupove, razgovarali smo, ja mislim da je Don Grubišić bio na nekim od tih skupova. Dakle, sama crkva tada, posebno crkva u Hrvatskoj, je, ne misleći tada, znate da će taj porodak propasti kao što je propadao brzo. Ona je razvijala čak, mislim da je mariborski biskup Grmić čak i u nekim tekstima spominjao o teologiju samoupravljanja. Dakle, jedan vid neprilagođavanja, ali u svakom slučaju prilagođavanja crkve tom vremenu. Meni se čini da u današnjem postupanju predstavnika katoličke crkve nema tog nivoa tolerancije. Dakle, mislim da katolička crkva mora shvatiti da ne može biti više potpuni hegemon kulturni ni politički u hrvatskom društvu. Ona može imati određeni utjecaj, ali mora shvatiti da hrvatsko društvo danas nije ono što je bilo 70. a nije ono što je bilo 30. Ponekad mi se čini u nekim izjavama, potezima, da zapravo kao da dio ljudi u katoličkoj crkvi, prije svega mislim na vrh, kao da ne uzima u obzir tu činjenicu. I mislim da bi i ovo što danas i ja govorim, ja plediram za raspravu. I prema tome dijalog mora biti i ateisti, i agnostici, i kršćani trebaju razgovarati o temama. I da se kritika, određena kritika katoličke crkve ne doživljava kao napad, nego kao potrebu da se razgovara i o crkvi kao onoj instituciji koja je unutar društva i koja hoće biti dio društvenog života i političkog života. I ona mora biti spremna da onda prihvati određene kritike
I da promijeni svoj ponašanje. Ja mislim da je prava tema zapravo za razgovor ova duboka socijalna, gospodarska, financijska, društvena kriza na kraju krajeva. Papa je u svojoj poslanici zapravo negdje oko nove godine rekao da se radi o etičkoj krizi i da Evropljanima zapravo u Evropskoj uniji da manjka solidarnosti da se ljudi poistovjete sa problemima najsiromašnijih slojeva. Je li mislite da crkva zapravo osjeća i da dovoljno sudjeluje u ovom teškom trenutku u Hrvatskoj, u situaciji kada zaista jako puno ljudi, gotovo svakodnevno čujemo za neke otkaze, znači ljudi se naprosto nalaze na ulici. Mislite li da je crkva u ovom trenutku dovoljno glasna da upozori na probleme tih ljudi, ali da im i konkretno pomogne? Evo, upravo smo čuli zapravo da se radi o nekom velikom bogatstvu. Ja sam ovdje negdje našla podatak, mislim da je vjerodostojan, da je u ovih 13 godina zapravo iz državnog proračuna, znači od kada postoje ti ugovori sa Svetom Stolicom, isplaćeno crkvi oko nešto više od 13 milijardi kuna. Da, dakle, više momenata ili više podpitanja bi se to moglo postaviti. Prvo, da kažem nešto globalno, recimo kada je riječ o poziciji Katoličke crkve danas u evropskim relacijama, pa čak i svjetskim. Vi ste isto vjerojatno ponešto pratili. Dakle, zadnjih nekoliko godina crkva je ipak suočena sa nizom unutrašnjih problema vezanih za otkrića o pedofilski skandal i tako dalje. Prema tome, ugled Katoličke crkve u određenoj mjeri je pomalo ugrožen. Kad gledamo u nekakvom globalu, i mene se čini da je toga, naravno, Katolička crkva svjesna. I ne znam, evo sad ste imali ovih zadnjih 15 dana, mislim da se počinje ostvarivati jedan program takozvane nove evangelizacije. Formirano je posebno jedno, uvjetno rečeno, ministarstvo pri Vatikan, pri Kuriji, i realizira se, mislim, 11 ili 12 gradova, a jedan od tih gradova je Zagreb. Tako da, to je jedan aspekt. Što se tiče stajališta crkve o problemima društva, dakle i u Europi i kod nas, ne može se naravno osporiti da Katolička crkva u svojim i službenim i poluslužbenim reakcijama, dokumentima, a i u djelovanju onda biskupa svećenstva, potencira te probleme. Naravno, pitanje je koliko to onda ima realnog utjecaja na one čimbenike u pojedinim društvima koji tu mogu realno doprinijeti. Sama crkva, što se tiče njezine uloge kod nas, ja mislim da ona ipak preko karitativnih djelatnosti pomaže jednom broju ljudi koji su danas kod nas doista u socijalnim nevoljama. Prije smo govorili, bilo bi dobro da to da neki način možda i znamo u smislu obima sredstava, ne mora to biti precizna suma. Moramo ovdje napomenuti slučaju, da je 90-ih za vrijeme rata crkva imala zaista raširenu karitativnu djelatnost. To nije sporno. U tom smislu, ovaj podatak koji ste vi naveli, to je ono što možda kod nas malo je izazvalo to podozrenje. S jedne strane su se povećali socijalni problemi, pogotovo sa zadnje 3-4 godine kada je kriza, i s druge strane ova situacija da je crkva imala relativno povoljno riješenu svoju financijsku situaciju ili način financiranja. Jer, kažem, nemojmo zaboraviti da je crkva, da je crkva vraćena jedan dio zemljišta i da je crkva, dakle, dobila to kao besplatno vraćeno, ali da je nakon nekog vremena to prodavala ponegdje i po vrlo skupim cijenama, ili je gradila vlastite samostane i tako dalje. Prema tome, tu se već, ono što smo rekli, već se odvija određena poslovna djelatnost unutar same crkve. I zato nemamo dovoljno podataka o tome koliki je njezin ukupni godišnji budžet. Dakle, da zaključim, sigurno da se crkvi ne može poreći da ona čini neke dobra dijela, ali bi sigurno morali imati u vidu i ovaj drugi moment da shvati, pogotovo ukoliko realnije možda stoji čak i bolje nego što mi znamo jer nemamo podatke, da onda bude spremna da još više pomaže one kojima je danas potrebno pomoći. Još jedno pitanje, naime, evo, pričamo o nekim konkretnim potezima crkve. Crkva je vrlo glasna oko rada nedjeljom i najnoviji je prijedlog zapravo da se nedjeljom ostane doma, da se ne odlazi u kupovinu. Može li se na taj način riješiti pitanje doista velikog broja zaposlenika, prvenstveno žena,
žena koje rade u trgovačkim lancima i u vezi njih se ne poštuje zakon o radu. Bili bilo bolje da, recimo, crkva insistira na zakonu o radu, znači da te žene dobiju slobodan dan, da budu plaćene primjereno, jer ljudi na kraju krajeva moraju odlaziti i u kupovinu nedjeljom, budući da smo zauzeti svi jako puno tijekom drugih dana. Ovako, prvo što bih rekao, osobno mi se ne sviđa ovo što je crkva izrazila preko izjave komisije Justicia et Pax, ako se ne varam, gdje je predložila da kao vjernici na neki način ne kupuju nedjeljom i da se to vezuje za korizmu gdje se one onda sustežu nekih poslova. To mi djeluje jedno vrlo nesretno miješanje religijskih stvari sa određenim stavom crkve prema nekim društvenim problemima. Ja bih onda volio da je crkva jasno otvoreno rekla, nezavisno o korizmi ili ne, da predlaže vjernicima da bojkotiraju kupovinu nedjeljom. I to bi bilo, mislim da bi bilo čistije, tako da kažem. Ja? E sad je pitanje, i to će biti vrlo zanimljivo, znate, kakav će, koliki biti odaziv na to? Po mojoj proceni, ja mislim... Mislim da su shopping centri nova religija. Ja mislim da tako je. Ja mislim da ako recimo 30% građana to bude napravilo, ili onda katolika, ili građana katolika, da će to biti značajna stavka. Opet to znači, kao što su prije spominjali, da se značajan ponekad, značajan dio vjernika ne slaže sa određenim stajalištima katoličkih dogmi i stajališta vrha crkve. Što se tiče mog osobnog stava, ja sam ipak blizak tome da se mora regulirati djelovanje ljudi koji rade nedjeljom tim trgovinama. Nisam za potpunu zabranu rada nedjeljom. Pogotovo jer mislim da smo mi i bit ćemo sve više vjerojatno turistička zemlja. Prema tome, pogotovo u Primorju ljeti, mislim da na neki način bi to bio i gubitak financijski. Evo, dakle, tu sam malo, ne prihvaćam na stav. Na samo smo kraju emisije. Još jedan, dugujete mi jedan odgovor, samo vrlo kratko. Znači, kakav je odnos katoličke crkve i nove vlasti? Evo, u ova 2-3 mjeseca. Pa čujte, ako bih to prosuđivao po uvodnicima gospodina Miklenića u svakom broju Glasa koncila, onda mi se čini da crkva nije dala ono 100 dana novoj vladi. Dakle, već u zadnja dva komentara je zapravo vidljivo da već postoji dosta kritički stav prema nekim potezima vlade i čak jedno raspoloženje da zapravo nova vlada neće ništa napraviti. Dobro. Što mislim da je loše, ali ja vjerujem da će ipak Katolička crkva analizirati svoje ponašanje, nadam se uzeti i određena stajališta, ne mislim ova osobno, ali i drugih ljudi koji pišu o crkvi i njenom djelovanju, i da će ipak idućih godina možda donekle redefinirati neke elemente svog djelovanja u društvu. Evo, ja vam zahvaljujem na ovom razgovoru. Dragi gledatelji i drage gledateljice, mi smo na kraju još jedne cenzure. Večeras smo u uticaju Katoličke crkve na političke i društvene prilike u Hrvatskoj razgovarali sa sociologom Zoranom Malenicom. Toliko za večeras. Mi se vidimo nekom drugom prilikom, a do tada lijep pozdrav i do gledanja.